Dobar dan i dobrodošli. Danas na rasporedu HTC Desire 601. Uređaj srednjeg cjenovnog ranga, znači nekih 2300 kuna, bez ugovora s operaterom u slobodnoj prodaji, ali i srednjih gabarita, znači dimenzije uređaja su otprilike, ajmo reći, u sredini, a vodimo se dijagonalom zaslona koja iznosi 4,5 inča. Znači ta dijagonala je negdje između manjih zaslona koje možemo karakterizirati kao od 4.3 i 4.0 i većih koji su 4.7 i dalje, tako dalje. Tako da ova dijagonala zaslona otprilike predstavlja neki kompromis između iskoristive površine i kompaktnosti uređaja, da ga je lako držati i manipulirati njime. Uređaj je izrađen od plastike, znači što je bilo i očekivano u tom srednjem cjenovnom rangu. Ništa specijalno, plastika je onako malo gumirana, neće klizati uređaj iz ruku, ali ono što je vidljivo su ovi vanjski zvučnici koji su postavljeni s prijeda dole i gore, kao na modelima One, HTC One, HTC One Mini, One Max, znači prednji stereo zvučnici, i oni karakteriziraju ovaj uređaj kao i eto te neke njegove rođake. Zbog toga je sad ovdje iskoristiva zaslonska površina u odnosu na ukupne gabarite nije tolika kao kod nekih drugih LG-a, Samsunga i tako dalje, ali eto, recimo, to je plaćeno tim vanjskim zvučnicima. Vidimo ovdje da su ponovo dvije kapacitivne tipke umjesto tri, zašto će trebati neko vrijeme privikavanja. Uređaj je, kao što se vidi iz specifikacija, znači pokretan je dvojezgrenim procesorom Snapdragon 400, koji vidjeli smo do sada u nekoliko navrata da broj jezgri ne mora nužno odgovarati performansama, tako da ovaj model se ponaša u pravilu jednako ili bolje od mnogih četverojezgrenih procesora starije generacije ili ovih novih s MediaTekovim procesorima. Dakle, imamo jedan prilično kvalitetan Qualcommov procesor, najbolji proizvođač procesora. Imamo 1 GB RAM, Adreno 305 grafički procesor. Znači, ta kombinacija specifikacija komponenti će uređaju omogućiti prilično fluidan rad bez ikakvih zastajkivanja i pokretanje bilo kakvih čak i onih najtežih, najzahtjevnijih aplikacija. Zaslon. Znači, rekli smo, zaslon je 4,5 inča u dijagonali, a rezoluciju ima 960x540 točaka. To mu daje nekih 245 točaka po inču. Gustoću. Što možda nije baš... Evo, sad to se vidi ovako, da je rezolucija prilično dobra. Kažem, ispod one granice 320 piksela po inču, takozvane retina granice, gdje ljudsko oko više ne može primijetiti pojedini piksel, ali većini korisnika će ovo biti sasvim dovoljno. Znači, neće većina vas prigovarati na tu temu. Zaslon je izrađen u TFT tehnologiji, dakle, to duše malo starija od IPS-a, malo loši kutevi vidljivosti, ali ipak i dalje prilično dobra u usporedbi s nekim drugim TFT zaslonima. Znači, eto, možemo vidjeti da je TFT tehnologija prilično relativna. Neki zasloni TFT su lošiji, neki su bolji. Ovaj spada u jedan od boljih, i što je najvažnije, na vanjskom svjetlu je prilično svjetao, ima prilično veliko, jako pozadinsko osvjetljenje, tako da ćete dobro vidjeti, bit će dosta čitljivo sve što prikaže. Kad je software u pitanju, znači imamo Android 4.2.2, i HTC Sense 5 nadogradnju sučelja. Ovu nadogradnju smo upoznali već u prošlogodišnjim modelima HTC-a. Dakle, radi se o malo izmijenjenom načinu početnih zaslona. Krajnje lijevi početni zaslon je Blink Feed, znači čitač vijesti sa društvenih mreža, raznih sadržaja, raznih web portala, stavki kalendara i tako dalje, dok je, recimo, ovi drugi zasloni mogu predstavljati, znači, ono klasično Android sučelje koje smo i do sada upoznali. Isto tako i možemo za početni zaslon koristiti i ovaj izbornik s aplikacijama, jer on gore ima isto sat, evo, ovaj widget vremenski,
tako da je tu neki, ima malo više izbora nego inače. Ako vam se taj Blinkfeed ne sviđa, vi ga možete ukloniti u postavkama i koristiti uređaj kao uobičajeni klasični Android. Kod Blinkfeeda treba reći da vam je, ovisno kako postavite, ovisno o početnim postavkama uređaja, ako ga postavite na hrvatsku kao zemlju i hrvatski jezik, dobit ćete lokalizirani sadržaj u hrvatskih portala, među kojima je evo i mob.hr, znači možete odabrati što želite čitati i tako dalje i tako dalje. Kamera, senzor 5 megapiksela, ali nema onu poznatu popularnu ultrapiksel tehnologiju koju smo na nekim drugim HTC-ovim modelima do sada upoznali. Zato će slike na ovim, ajmo reći, odličnim svjetlosnim uvjetima vani će biti prilično kvalitetne, nikakvih problema nema, međutim, kad su ovi slabi svjetlosni uvjeti u pitanju, unutarnji prostor, onda to već malo slabije nego su sa ultrapikselom, jer su ti ultrapikseli baš bili dizajnirani za kvalitetnije fotografije u slabim svjetlosnim uvjetima. Što se tiče sučelja kamere, znači imamo isto poznato sučelje iz prijašnjih HTC-ovih uređaja, izbornik je prilično jednostavan. Jednostavan je u smislu što se sve nalazi, ajmo reći, na ovoj jednoj traci, ali ne mora se pritiskati tražiti dodatne tipke, ali ovdje, jer recimo svaki izbornik ima svoj podizbornik, vizualno to možda nije najbolje riješeno, ali u svakom slučaju bolje nego kod nekih drugih gdje je potrebno puno, puno dulje privikavanja. Baterija 2100 mAh, znači računajte klasika jedan dan, ništa više od toga. Nema teško u Android svijetu danas uopće, ali općenito kod smartfona naći neki uređaj da baterija traje duže od jednog dana uz neku, ajmo reći, umjerenu normalnu upotrebu, što je tu je. Znači oko baterije nemamo što filozofirati. U svakom slučaju, jedan dan će vam izdržati, znači klasika punite po noći, ujutro skinete najčešće, stavite na punjač i tako dalje.